Dobar dan, dobro jutro, u ovo krasno proljećno jutro. Pozdravljam sve ovdje prisutne učenike osnovne škole Jabukovac, sve učitelje, ravnateljicu škole, sve drage goste, roditelje koji su ovdje danas s nama, kako bismo mi obilježili naš Eko dan, a znamo da je tema, dakle, našeg Eko dana tlo, znači tlo po kojem mi hodamo, tlo koje život znači, tlo koje je izvor hrane. Otvaram dakle današnji Eko dan. Nadam se da će to postati tradicija u našoj školi. Znate da smo prošli put obilježavali dan voda, evo sad nam je dakle tema tlo. Jedan jako važan ekosustav bez kojeg zapravo nema života. Zato je jako važno da osvijestite važnost tla, dakle da čuvate to tlo, da ga njegujete, da znate zasaditi nešto, da znate danas koja su svojstva tla, kako možete pridonijeti dakle da ta bioraznolikost koja je jako važna zapravo bude zdrava, jer vi znate da ako je tlo kvalitetno onda imate i zdravu hranu, a to naravno utječe onda i na zdravlje svih nas. Zato čuvajte tlo. Vi znate da danas je tlo isto tako podložno raznim opasnostima, a to su klimatske promjene, deratizacija dakle šuma, zagađenje, i zato je jako važno da pazite na naše tlo. Vi ste generacija budućnosti i morate paziti na dakle zdravlje svih nas, a isto tako dakle na očuvanje jednog ekosustava koji je jako važan kao i zrak i kao i voda. Zato nemojte na neki način zagađivati okoliš, nego pridonesite evo svojim znanjem i svojim iskustvom koje ćete dobiti i u ovoj školi i dalje u svom školovanju, da znate koliko je važno, dakle, koliko su važni dakle i zrak i voda i tlo u vašem životu i u očuvanju dakle te jedne bioraznolikosti i jednog ciklusa života koji postoji u prirodi. Završavajte polako. Ovu travu možete baciti vodu onih. Ovu šarenu loptu na kojoj živimo nazvali smo zemlja. Ona je naša kuća i naš dom i svi smo za nju odgovorni, i veliki i mali. Dužni smo o njoj brinuti i čuvati je. Tema je ovogodišnjeg Eko dana tlo. Tlo pod našim nogama nije samo kamenje, zemlja i prah. Ono biljkama i životinjama omogućuje prostor za život, a ljudima prostor za uzgoj hrane, čistu vodu i okoliš ugodan za življenje. Sve aktivnosti održavaju se pod sloganom "Biti eko je zadaća naša, od prvaša do osmaša". Dvorište zamjenjuje učionicu. Nakon što su prije 2 godine ispunili uvjete i postali ekoškola, učenicima s Jabukovca boravak u prirodi postao je svakodnevica. Danas smo to predvidjeli da to bude cijeli dan, da to bude nastavni dan, ali jedan nastavni dan u kojem svi zapravo učimo i ekološki razmišljamo. Oni imaju svoje radionice, dakle i ekoradionice, literarne radionice, dakle likovne radionice, odlazak u prirodu. Evo danas je jedna kombinacija
svega toga. Na taj način razvijaju vještine, opažanja i zaključivanje. Zapravo, lakše uče. Svakako ovakve radionice gdje vizualno vidimo puno toga radimo mi praktički, a ne gledamo samo nas čine puno boljim učenicima i možemo puno više naučiti nego da samo slušamo na redovnu nastavu. Svi smo vani, svi se smijemo, zabavljamo se, učimo nešto novo i jednostavno u prirodi je boravak najbolji. Ovogodišnja tema je tlo, o kojem uče sadeći cvijeće, voće i povrće. Koristimo naravno sve to u našoj kuhinji, dakle eko je uzgoj, tako da naše kuharice zajedno s djecom to znaju uzeti i upotrebljavaju naravno onda u kuhanju jela, dakle i mrkvu i peršin i luk i sve ono što su zasadili. Uz financijsku pomoć roditelja kupili su i staklenik, kako bi se i u jesen i u zimu mogli brinuti za biljke. Mislim da ćemo bolje naučiti ako nešto vidimo baš vizualno i da će nam tako ostati u glavi. Radionice su isto jako poučne općenito za život, za kasnije. Ovakvim pristupom djeci podiže se svijest o očuvanju okoliša, a potvrda usvojenog znanja odlične su ocjene na testovima.